and gather round people wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone. Mislim da je tu bio veoma protivurječan događaj. S jedne strane, 68. to je sve ono seksualno oslobođenje, novi sensibilitet, to je bilo sve perfektno integrirano u novu fazu takozvanog kulturnog kapitalizma. Ali ipak za mene 68. nije samo jedna kratka iluzija slobode koja se pokazala samo kao tačka prehoda od jedne u sljedeću fazu kapitalizma, već je ipak nešto više. Radikalno ispitivanje da li se naši problemi mogu riješiti u okviru postojećeg globalnog kapitalizma. I to pitanje je, mislim, danas aktuelno više nego ikada. Čini mi se da je zanimljivo što je u Jugoslaviji tadašnje 68. tako jako odjeknula, a u stvari smo mi živjeli dakle, u nekom sistemu prema kojem su eventualno oni studenti u Parizu težili. Ne? A mi smo već dakle, proživjeli njihovu budućnost projiciranu i onda smo de facto tražili iskorak iz te naše stvarnosti jugoslavenske 68. u ovu buntovničku, nekontroliranu i pomalo anarhičnu. Tako da smo mi imali u stvari drugi ulaz u isti događaj od recimo nekih Francuza ili uopće zapadnih Evropljana. Ovaj rad koji se zove Vječna vatra gnjeva pripada jednom ciklusu radova koje sam ja zajednički nazvao data recovery. Znači povrat podataka koji su nekom greškom ili kvarom izgubljeni, pa ih se treba na neki način vratiti sa tog diska pokvarenog. Ne? Ja nisam arheolog ili povjesničar koji će sad to stavljati u neki kontekst, prepričati ljudima, objasniti šta je to bilo, jer mene zanima da dakle, to što mi vraćamo, to se ne vraća više cijelo, to se vraća u fragmentima i to je sve što treba očekivati od takvog povrata. Ne? I ovo je jedan od te serije radova, a on svoje ishodišta našao u dvije fotografije iz vremena 68. iz Pariza, maja 68. Na jednoj se vidi barikada i jedan automobil koji gori, a na drugoj fotografiji je također barikada, na njoj su studenti, ali je barikada napravljena od panoa sa velikim plakatom za film koji se na francuskom zove Police sur la ville, što će reći policija nad gradom, pa je očita simbolika. There were so many people in the 70s who want a revolution and who thought a revolution is possible, but most of them said we have to take the masses, and we said no, you don't run after the masses, but you yourself have to be a revolutionary subject, and you have to show the others how to fight, and that was our try. And I will know what was right and what was wrong in our history, and it's really a fight about the view of the history of the '68 movement and the RAF, and the most other call us only terrorists and such things, but I think it was in German this word is plausibel. Plausibel. It's to make justified to. But to start the armed struggle, and to start the armed struggle, something was wrong, was very wrong. But to start it, I think it was right. And Lägg ut! Lägg ut!
Ja mislim da ova nostalgija gdje su još ostaci 68. Ja mislim da nema ništa zanimljivo oko tome. Ono što nekad su čak pozitivne stvari koje su jednostavno postale deo našeg svakidašnjeg života i mnoge su to stvari dobre. Naprimjer, šta ja znam, uloga žena, to što žene danas mogu javno raditi. Zar smo mi uopšte svjesni da to je sve moguće samo posle 68. Tako da to je dobro, to je prava pobjeda. Prava pobjeda je kad tvoje postignuće postaje deo svakidašnjice, tako da ljudi uopšte toga nisu svjesni. A mislim ipak da prava baština je taj kritički duh. 68. je živa, kad nismo samo onaj nostalgičari koji se sjećamo kako je bilo lijepo kad smo demonstrirali, kad smo bili mladi, već kad se pitamo ovo Fukuyama pitanje. Da li je liberalni kapitalizam naša sudbina, pa najviše što možemo tražiti je samo liberalni kapitalizam sa ljudskim licem, ili još uvijek postoje opasnosti zbog kojih treba još uvijek da ustrajemo na pitanju da li je moguća radikalna promjena. Ne samo moguća, već da li je ta promjena nužna. Dakle, ona lozinka 68. koja je za mene još uvijek aktualna je ono soyons realiste, demandons l'impossible. Budimo realisti, tražimo nemoguće. Got a sweet like an